Tatice, a tko je stvorio naš planet? Danas ljudi na ovo pitanje odgovaraju na različite načine. Ali očito je da je potrebno bezgranično voljeti svoju kreaciju da bi se stvorilo takvo savršenstvo. Naša zemlja je tako lijepa, jako je volim. Mislim da je vole svi ljudi na zemlji. I svi vjeruju da je stvorena samo za njih. Ali znam da ljudi zagađuju rijeke, sijeku šume. Oni nanose štetu našem planetu. Nažalost, ljudi su praktički uništili ekosustav naše zemlje. Ali ne razumijem kako možeš ubiti ono što voliš. Da, teško je razumjeti. Činjenica je da nam je onaj koji je stvorio zemlju ostavio pravo izbora kako ćemo s njom postupati. Povjerio nam je savršenu kreaciju, očito je polagao velike nade u nas. Ali zašto ljudi izabiru uništavati? Za čovjeka, osim vanjskog, ne postoji ništa manje buran unutarnji svijet. A ovaj svijet je vrlo važan. On je taj koji određuje vektor razvoja ljudske civilizacije. Zamisli, svaki dan, svaku minutu, u bilo kojoj situaciji dan je izbor koji određuje hoće li čovjek stvarati ili uništavati. Znači da ljudi stalno rade pogrešan odabir. Izgleda da je tako. I sami zbog toga pate. Ali to je tako jednostavno. Postoje samo dvije opcije. Zašto ljudi odlučuju uništavati? Kad se čovjek ne bavi samo razvojem, slabije i emocije ga kontroliraju. Samo tri emocije, strah, pohlepa i zavist, mogu uništiti sav život, pa tako i samog čovjeka. Vodi li se rat zbog tih emocija? Da, nažalost, ljudi su zaboravili na osjećaj ljubavi, koji je jači od svake emocije i sposoban je stvoriti nevjerojatne svjetove kreacije. Ljudi su izgubili unutarnji rat, pa stoga postoji rat u vanjskom svijetu. Ubijamo jedni druge i naš planet. Uništavamo ono malo što smo uspjeli stvoriti. Zemlja, kao živi organizam, drhti od bola, obrušavajući se na nas poplavama, potresima i uraganima. Želi nas se riješiti kao parazita? Izgleda tako, mislim da je to zasluženo. A što, ništa ne možemo učiniti, svi ćemo umrijeti. Prije ili kasnije, svi umiru. Sve na ovom svijetu je konačno. Moramo opravdati odgovornost i povjerenje koje nam je dano. Da ono što smo dobili vratimo nekadašnjoj savršenoj ljepoti. I tada će se naš život promijeniti. Živjet ćemo sretno na ovom svijetu i moći ćemo se duhovno razvijati do nevjerojatnih visina. Ali kako to učiniti? Nije li prekasno? Nisu svi ljudi izgubljeni. Ima onih koji su u sebi uspjeli oživjeti ljubav koja je u njima uništila loše emocije. Sada žele pomoći drugima da se promijene i mijenjaju naš svijet. Ima li ih mnogo? Da, mnogo. No, kako bismo napravili istinski, snažnu promjenu, svi moraju sudjelovati. Ali kako svima reći da postoje takvi ljudi, jer zemlja je tako velika? Ovih dana to nije teško. Na internetu se informacije dijele trenutno. Zahvaljujući nevjerojatnoj predanosti, brižnih ljudi, stvoreni su mnogi videozapisi i veliki forumi na kojima se otkriva cijela istina o našem društvu i govori kako postupiti. Stvarno želim da uspijemo. Sve ćemo promijeniti, zar ne, tata? Naravno, ali ostalo je još malo vremena. Moramo djelovati odmah. Uključite novu stvarnost. Ove jeseni, 12. studenog, na svim društvenim mrežama i na raznim medijskim platformama s prijevodom na 150 jezika. Od glavnog projekta čovječanstva. Međunarodni forum, globalna kriza, naš spas je u jedinstvu, pridruži se.